I šta sad? O ne. Jako pucam jedan ovaj varijam save. Ako mi sad dođe jedan. Da. Ne, njemu ne mogu ništa. Fuck you. Fuck you, fuck you. Pa ću ovo uopće ne ubiti. Pa ću samo prošetati pored nje. Mislim safe je tu. Ovo će biti samo za... Ja da nju pravom sa ovim. Nije samo jedan. Ovdje mogu. Ovo je tako riskantno. Ali imamo sreće s ovima jako velike. Idemo. I opet. Dva puta imamo sreće. Valjda. Ništa za flamethrower. To te ja pitam ljubavi. Ovdje nešto mora biti. Ne. Da je nešto bilo što. 1851. A to nije za to. Čekaj još jedan pogledati. Sam se dopišem. 1, 8, 5, 1. Dobro. Wonder what the kids are doing right now. Huh? Must have been those weird noises. Vidite, ovdje ravno valjda. Samo polako. Fuck. Ja neću ga ubiti. Jedan će mene. Ne. Vidim kako samo. Nema alien, sad ću još i ti. Molim te. Look, I don't know you, so turn around now. You think I won't do it? I'll do it. I've seen you and I'm armed. Ko? I što sad? Otiđi. Molim te. Još je tu. Fuck.
Još je tamo. Fuck. Da, otiđi ovdje gore. What the fuck? Ne mogu ništa. Aha, tu tamo se treba ići kroz ova vrata kad imamo kod. Jedan, 8, 5, 1. To je to. To je to, hvala. 1, 8, 5, 1. I što sad? Idem uopće u dobrome smjeru. Save, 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 save. To. To nama treba. I sad restart. Mogu se ovdje staviti još malo. Za flamethrower. Znači kad treba malo duže čekati da mu otiđe. Ne znam koliko je ovo pametno, sad treba to unutra ići. Ništa od flamethrower. Još jedan save. Hoćemo. Ajde. To treba ovdje unutra ići. Ajde. Kako me samo plašio, to je. To. Reći da još ima i ovdje. Ispoćem. Evo ga, ovdje. Ako dođe ću ga spržiti malo. Nemoj. Tu je. Mogu ja čekati koliko hoćeš. What the fuck? Ovo je tako. Ko da zna gdje smo. Ok. Sad brzo. Evo ovdje ću izgubiti, već vidim. Ubit će me ko malo prasa. Još taj mora tuliti. Evo kada dođemo ovdje unutra ću biti tako sretan. Ajde, molim te. Zato ću imamo bar 31, bolje isto nego ništa. Ajde, još malo.
Dobro, otvori se, otvori se. Ajde. No. Ajde. To. Oh, hvala ti Bože. Hvala ti Bože na ovom. Ovo sam toliko čekao. Mislio sam, nema šanse da ovo uspijem. Inače se ovdje je loading screen, ali očito ovaj puta nije. Čekaj, idemo sad ovdje, nikada ne znam koju stranu. Ovdje suprotno, ali... I šta sad? Ipak nismo blizu kraju. To je ovdje. Ova se tu žali što mora doći po mene, da zamisli kako je meni bilo cijelo vrijeme. Ovdje još nismo bili, ovdje ne znamo malo preučiti. Ne. Ovo će biti, ja mislim, teže nego što sam očekivao. O, save. Dobro je, već je lakše. Već se lakše diše. What the fuck? Ovo je nekako meni sigurnije. Ali očito ne dobar smjer. Daj mi bar pusti da ovo prođem kod čovjek. Tako je, jok, ne mogu ništa. Samo easy, chill. Da je bar na kraju igrice volio vidjeti kako on umire. Fuck. What the fuck? Fakat. Fakat. Zabrao sam ga, mogu ubiti s ovom puškom. Čekaj, gdje sad treba ići? Prvo sam da sam dobro na mjesto, ali... Kamo sada? To je točno znak gdje sam. Osjećam moju krv. Gdje je ovaj? Ja sam ga ubiti, zaboravio sam. Ne, tjerati da potrošim ovo malo što je. Sve sam potrošio, tako je broja. A da mi daš flamethrower. Ne. 1984. Jedan 984, kako to nisam vidio?
1984. 1984. Dobro. I to smo dobili. Sad nam daje i ove municije. Pa nam treba za androida, opet ćemo i androida morati. Evo ako mi sada dođe. A ja jadam bez save. Ajde, ispod. Idemo. To je to. Kamo sad? Ovdje su crvene vrata, ovdje ćemo trebati ići oko. Opet postavka, da. Ne, ovdje je ništa. Ajde. Ajmo. Dobro da nisam išao oko. Ovdje unutra treba ići. Hoću napuniti za svaki slučaj. To. Ovdje ništa. Ovdje valjda. Ništa ne vidim. A ništa. Ovdje ću završiti ovu epizodu Alien Isolation. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Uživajte.